Mislim da je potpuno jasno da danas građankama i građanima ove zemlje rast cijena, udar na standard, predstavlja jedan od najvećih životnih problema. Nedavno je objavljen podatak o porastu prosječne plaće u Republici Hrvatskoj. Međutim, ta plaća je rasla samo u nominalnom iznosu. Realno, stvarna vrijednost koliko se za plaću u Republici Hrvatskoj može kupiti se u godinu dana smanjila. Isto tako se smanjila i vrijednost mirovina, smanjila se vrijednost i svih drugih socijalnih primanja koje naše građanke i građani dobijaju. To je posljedica rasta cijena, to je posljedica inflacije koja je danas, zbog ruske agresije na Ukrajinu, još i veća. Danas smo se u Puli našli sa našim kolegicama i kolegama iz Europskog parlamenta kako bi razgovarali o onim stvarima koje se na razini države ne mogu riješiti. Hrvatska ima naravno prilike pomoći svojim građankama i građanima. I tu se može napraviti više. Ali velik je broj stvari koje se naprosto ne mogu riješiti samo na razini jedne države. One se moraju rješavati na razini čitave Europske unije i mi, bez obzira na to koliko smo mali i koliko je naš udio u Europskoj uniji na prvu loptu zanemariv, ne želimo igrati pasivnu ulogu. Želimo znati što naše kolegice i kolege, kako iz Hrvatske, tako i iz drugih zemalja, rade na razini Europskog parlamenta i želimo zajedno sa njima doći do najboljih rješenja. Sad ću zamoliti kolegu Matića da vam u par riječi kaže što naša grupa u Europskom parlamentu radi i priprema kao odgovor na ovu krizu izazvanu s jedne strane COVID-om i ekonomskim posljedicama COVID-a, ali danas još i više ekonomskim posljedicama ruske agresije na Ukrajinu. I mi smo ovdje došli, naše kolegice i kolege iz stranke, upoznati sa tim prijedlozima, zajedno ih raspraviti, poboljšati, dobiti inpute da bismo sutra mogli našim kolegicama i kolegama u SND-u u Briselu prezentirati stajalište hrvatskih socijalista. Evo još za kraj da kažem nekoliko riječi. Naime, situacija u svijetu je trenutno takva da 1% građana svijeta drži gotovo polovicu bogatstva. S druge strane, u Europi oko 90 milijuna stanovnika, što je 21% populacije u Europi, živi u riziku od siromaštva. 15% građana ne može živjeti pristojno od svoje plaće iako radi puno radno vrijeme. A i sve te razlike i nejednakosti su se uslijed COVID krize i uslijed rata u Ukrajini još dodatno naglasile i pogoršale. Upravo zbog toga mi dajemo rješenja i da činimo naš planet ekološki održivijim, da ostavimo budućim generacijama planet kojeg se nećemo stidjeti. Primjer jedne mjere koja se rješava na razini država članica Europske unije je pitanje mirovina. Mi smo tu predložili novi način obračuna mirovine, odnosno usklađenja mirovine, koji bi trebao pratiti bilo porast indeksa plaća ili porast indeksa cijena, ovisno o tome što je povoljnije za umirovljenike. Na taj način bi u vrijeme inflacije osigurali da mirovina ne gubi na vrijednosti, a u vrijeme kada je stanje, nazovimo ga tako, normalno, prateći porast plaća, mirovine bi dobijale na vrijednosti. Na taj način bi, umjesto da imamo situaciju sada gdje se mirovina povećava za nekoliko desetaka kuna, prosječna mirovina govorimo, u zadnjih 10 godina mirovine bile barem za trećinu veće. Međutim, ono što je bilo u zadnjih 10 godina promijeniti ne možemo, ali možemo napraviti nešto za budućnost. To je primjer mjere koju može poduzeti svaka država članica, pa tako konkretno i Hrvatska. Međutim, primjer mjere koju Hrvatska sama ne može učiniti je pitanje oporezivanja ekstra profita najbogatijih i onih ogromnih korporacija koje koriste razno razne porezne oaze kako bi izvlačile novac i od toga bogatili one koji imaju desetke ili stotine milijardi dolara ili eura. E tu Hrvatska sama ne može ništa poduzeti. I tu, i u tom trenutku, dolazi naše članstvo u Europskoj uniji, gdje na razini Europe, koja je samo zajedno jaka, takvu stvar možemo početi rješavati. I upravo zato su nam ovakvi sastanci bitni, da naše članstvo u Europskoj uniji ne bi ostalo mrtvo slovo na papiru i samo pitanje jesmo li iz fondova Europske unije povukli 50, 60 ili 70%, već da razgovaramo
i da doprinesemo prije nego što se odluke donesu. Da sudjelujemo i da damo hrvatsko viđenje, koliko god mi bili mali u odnosu na druge države članice EU, naš glas se mora čuti.